Vukovarski poljoprivrednici mogu se javiti na novi javni poziv za dodjelu bespovratnih sredstava. Iz Upravnog odjela za gospodarstvo poručuju kako se sufinancira 50% prihvatljivih troškova povezanih s aktivnostima u primarnoj proizvodnji te sektoru prerade i stavljanja na tržište poljoprivrednih proizvoda. Od nabavke mehanizacije, strojeva, staklenika, plastenika, sustava za navodnjavanje, osiguranja stoke i objekata, kupnje stoke i peradi, sadnica, povrća, voća, cvijeća, analize tla, izradu projektne dokumentacije, što je vrlo bitno. Potpore se mogu dobiti za takozvane soft aktivnosti poput promidžbe ili edukacije. Najveći iznos koji korisnik može ostvariti iznosi 50.000 kuna, minimalan iznos prihvatljivih troškova potpore ne može biti manje od 1.000 kuna. Bespovratnim potporama sufinanciraju se prihvatljivi troškovi nastali od 27. travnja 2021. odnosno od dana zatvaranja javnog poziva za prošlu godinu, a potpore moguće ostvariti temeljem ponuda. Program bespovratnih potpora u poljoprivredi u Vukovaru s godinama je rastao, a provodi se od 2015. godine. Kada je povučeno 48.000 kuna i realizacija predviđenih sredstava bila ispod 10%, moram reći da smo svake godine pomalo u suradnji sa poljoprivrednicima napredovali i došli u konačnici do prošlogodišnjeg rezultata gdje smo 1.000.000 kuna uspjeli plasirati u vukovarske poljoprivrednike sa realizacijom od 100% planiranih sredstava. Jednako tako nastavljamo i ove godine. Javni poziv otvoren je do 15. prosinca ili dok se ne potroše predviđena sredstva.